Sve smo češće u pokretu, a bilo bi lijepo imati neko prijenosno računalo koje bi nas pratilo u svim tim našim kretanjima. Upravo zato smo testirali novi Lenovo prijenosnik i vjerojatno jedan od ponajboljih prijenosnika u kategoriji 2-u-1 hibridnoj, kako god želite. Lenovo Yoga 920, jer ste vi to tražili. Lijep pozdrav svima, moje ime je Božidar Komariš, ja sam s portala računalo.com. Ako ste novi na našem YouTube kanalu, znajte da imamo brdo recenzija prijenosnih računala, ali i pametnih telefona, laptopa i drugih gadgeta. Pretplatite se na naš YouTube kanal ako još niste, link za pretplatu vam se nalazi ispod. A mi se idemo baviti dakle našim prijenosnim računalom Lenovo Yoga 920. Ovo prijenosno računalo je vrlo zanimljivo, dolazi iz Yoga obitelji, koja je opet tipična po onom otvaranju prijenosnika u svih 360 stupnjeva, vrlo je zanimljivo. I kao što sam već rekao, vrlo vjerojatno jedno od najboljih prijenosnih računala koje možete pronaći na tržištu. Inače, Lenovo je prvi krenuo sa tim načinom otvaranja prijenosnika. A kako ovo izgleda prijenosno računalo i što sve može, pogledajte u ovom videu u nastavku. Prvo ćemo mu zaviriti u kutiju, jer ovoga puta ono što se nalazi u kutiji moglo bi biti vrlo, vrlo zanimljivo. Dakle, idemo mi vidjeti što se nalazi u kutiji Lenovo Yoga 920 prijenosnog računala. No, kako vas se ne bi zavarali, on nije došao u ovoj kutiji, nego u ovakvoj standardnoj, dakle, kartonskoj kutiji. A ovo je ono što smo pronašli u toj standardnoj kutiji. Nećemo duljiti, idemo zaviriti u samu kutiju i vidjeti što je to zaista toliko toga zanimljivoga u njoj. Kao što vidite i sami, ovdje su dva poklopca, magnetska. Evo, osjetim da je magnet i kada ovo otvaram, sredina će se podizati. Evo, gledajte sami, evo, podiže se. I u ovom gornjem dijelu tu se nalazi naše prijenosno računalo Lenovo Yoga 920. Dakle, ovo je naš metalni ljepotan, kao što možete vidjeti i sami. O njemu ćemo nešto samo malo kasnije. Za sada idemo na brzinu vidjeti što se tu nalazi u ovom donjem dijelu. Tu se nalaze još dvije kutije. Ajmo u ovu manju pogledati, u ovoj manju što se nalazi ovdje. Dakle, tu ćemo pronaći, evo, nešto malo papirologije, kao što vidite i sami. I ovo je punjač, onaj jedan dio punjača barem, 65 W i USB Type-C punjač, što je vrlo zanimljivo. Evo, vjerujem da vidite, ovo je jako zanimljiva stvar. Kasnije ćete vidjeti i zašto. Dakle, punjač vraćamo u svoju kutiju. Ajdemo vidjeti što je u ovoj većoj kutiji. Nadam se da će tu biti neko iznenađenje. Dakle, veća kutija. Tu se nalazi drugi dio punjača, naravno onaj dio kabla do struje. I u ovom dijelu tu se nalazi, aha, ono što upravo želim vidjeti, a to je Lenovo Active Fan 2 digitalna stylus olovka. To je ono što sam tražio. I uz tu olovku još nešto bi trebalo biti. Evo, ja ću pogledati s ove strane da li je ili je negdje unutra. Da vidimo, da vidimo. Evo ga. Upravo i ono što sam tražio, a to je nosač za ovu olovku, što ćemo također kasnije pokazati. No dobro, idemo ove sve stvarčice staviti sa strane i pozabaviti se našim prijenosnim računalom. Dakle, ovo je Lenovo Yoga 920 prijenosno računalo. Kao što vidite, kučište je metalno, no međutim, hoće privlačiti otiske prstiju, iako je, dakle, ima ovaj sitan, da tako kažemo, točkastu teksturu na ovom kučištu. Ako ga okrenemo ovako, onda će nam se lijepo ovdje ispisati Yoga. Što vidimo, donji dio također je metalni, sve je napravljeno od finog brušenog aluminija koji je obrađen u CNC automatiziranoj tehnologiji za obradu metala. A ono što također treba reći da je kompaktnih dimenzija, samo, evo vidite ovako, dakle, možemo i ovako pokazati. Ova debljina je samo 14 mm, što je to jako, jako zanimljivo. Evo, dosta je ovako zgodno. U svakom slučaju, kada već pregledamo sa svih strana, evo, pogledat ćemo ovu karakterističnu šarku koja dolazi sa Lenovo prijenosnim računalima. Dakle, ovo je njihova legendarna zaštita, pokazat ćemo i o čemu se tu radi. Što se tiče ulaza i izlaza, nema ih puno, ali evo, dakle, ovdje je tipka za paljenje, ova tu, i ovo je USB Type-C ulaz standardni. S druge strane,
Dva imamo ulaza koji su USB Type-C, USB Type-C i ovo je kombo, zajednički ulaz za slušalice i mikrofon. S donje strane ono što možemo vidjeti također, to su četiri gumirane nožice, 1, 2, 3, 4. Vidimo da je predinstaliran Windows operativni sustav i ove dvije tu, ova tu dva dijela, tu se nalaze zvučnici i to je JBL-ov zvučnik, odnosno par JBL-ovih zvučnika koji rade zaista, zaista odlično. Ono što sam sad spominjao vezano za ovu šarku, to ćemo pokazati sada. Dakle, kada otvorimo ovo prijenosno računalo, još jedna zaštita, kada ga otvorimo, dakle, vi možete s njime koristiti ga u više položaja, dakle ovo bi bio kao laptop položaj, možete izravnati do kraja, dakle, možete ga držati ovako ravnog do kraja, možete ga koristiti kao tablet uređaj, dakle na ovaj način, kada je tipkovnica okrenuta sa druge strane i dakle ovdje radite kao tablet računalo, ili možete gledati filmove pa ga postaviti ovako, dakle gledati filmove, ili ga postaviti kao šator, poznati kažu šator, da je to isto korisno, pa onda možete tu nešto recimo crtkariti sa ovom olovkom i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, ja nisam palio ovo računalo, ali ću ga upaliti sada čisto kako biste vidjeli koliko brzo to sve radi. Ono što još trebam reći da je tipkovnica vrlo fina, naravno ima pozadinsko osvjetljenje, ovdje u ovom kutu tu vidite i čitač otiska prsta, ovdje Intel Core i7 8. generacije kaže da ima unutra. I ovo je jako fini touchpad, sastoji se od jednog dijela, malo je utisnut unutra i vidimo ovdje lijevu i desnu tipku i zaista, zaista ovo je prijenosno računalo koje bi definitivno volio imati. A sada kada govorimo već o Windows operativnom sustavu, evo idemo ga upaliti i vidjeti koliko to se brzo pali, evo ja ću ga upaliti 3-4 sad, evo lampica je zasvjetljila, idemo vidjeti koliko. Evo, podiže se operativni sustav, test, kako sam ga i nazvao, i računalo je spremno za rad. Dakle, to je manje od 10 sekundi za podizanje, odnosno aktiviranje ovog operativnog sustava, što je zaista, zaista jako brzo. Ako se ne varam, računao se negdje u nekakvom prosječnoj brzini, da tako kažemo, paljenja ovog prijenosnog računala, negdje između 7 i 9 sekundi se palio, što je ono, praktički jedva stignete popiti gutljaj kave. I već se računalo upalilo. Dakle, ovo su neke zanimljive stvari koje sam vam želio reći. Što se tiče samo hardvera, ovo je vrlo, vrlo jako prijenosno računalo. Dakle, radi na Intel Core procesoru, koji je zaista odličan procesor. Zatim tu je 8 GB RAM, SSD, brzi disk koji nas je vrlo ugodno iznenadio, Samsungovo 256 GB RAM i zaista to je možda mali kapacitet, ali za početan rad sasvim dovoljno, naravno preko ovih USB ulaza možete si spojiti još dodatne diskove i koristiti. Položaje sam vam pokazao, a ovo je sve ostalo zaista što vidim je, radi se o velikoj i vrhunskoj kvaliteti koja nije bila nikada upitna kod Lenovo prijenosnih računala. Posebna zanimljivost ovog prijenosnog računala je njegova Lenovo Active Pen 2 digitalna olovka. Dakle, to je digitalna olovka ili stylus ili kako ga god želite nazvati. Olovka koja budi vašu kreativnost i zaista možete puno, puno zanimljivih stvari raditi sa instaliranim softverom koji se nalazi na ovom prijenosniku, što ćemo upravo sada i pokazati. Jedan od zanimljivih dijelova ovog prijenosnika svakako je i ova Lenovo digitalna olovka. Kada je ne koristite, možete ju odmoriti, da tako kažem, stavite je ovako i postavite u ovaj USB ulaz. Evo, to bi recimo izgledalo tako nekako, onda možete nositi ovo prijenosno računalo na ovaj način, a kada koristite prijenosno računalo, onda je izvadite, naravno ne morate je nositi ovako. Pogledajte sada koliko se brzo podiže ovo prijenosno računalo, praktički trenutno. Dakle, pokrećemo operativni sustav. Da, ono što nisam spomenuo za ekran, radi se o ekranu koji je osjetljiv na dodir, dakle, reagiraju sve komande. Evo, dakle, samo da bolje vidite ovako. Dakle, na njemu mogu sve raditi, koristiti sve aplikacije, odnosno pokretati bilo koji dio u Windows operativnom sustavu preko touch ekrana 13.9. Ovo je Full HD, inače postoji model sa 4K ekranom. Dakle, idemo vidjeti ovu digitalnu olovku koja zaista radi odlično. Evo, dakle, možemo pojačati malo i osvjetljenje, čisto da bolje vidite. Evo, dakle, sa digitalnom olovkom također mogu koristiti je i raditi na svim aplikacijama, odnosno pokretati sve aplikacije. Možemo pokrenuti recimo i naš portal s
računalo.com. Ne vidimo, opa, krivo sam upisao, ali dobro. Sad ćemo mi to ispraviti. Ovako, ovako i dobili smo naš portal, kao što vidite, brzo se učitava. Ovo su naše zadnje vijesti trenutno koje se nalaze na portalu. A idemo mi sad pozatvarati te aplikacije i vidjeti kako možemo koristiti ovu digitalnu olovku. Pokazat ću vam samo nekoliko primjera. Prvi primjer je dakle, nešto što se zove Windows Ink Workspace. Dakle, ovdje se nalaze neke aplikacije koje su vrlo korisne, koje možete koristiti s ovom digitalnom olovkom, kao što je Sticky Notes. Dakle, ovo su nekakvi podsjetnici. Nemam baš neki rukopis, ali u svom slučaju vidite o čemu se radi. Dakle, mogu švrljati po ekranu u ovim notesićima, odnosno malim blokićima i zapisivati si neke stvari. Sketchpad, dakle ovdje je nešto ovako malo za umjetnike za crtanje. Naravno, ja tu mogu nešto crtati, promijeniti možda boju ili nešto na neki drugi način, evo crvenom, malo šarati nešto tu i pokvariti ovu sliku ili popraviti, odnosno potpisati se. I tako. Ili još jedna aplikacija koja je dosta zgodna, meni se čini, a to je Screen Sketch. Dakle, mi možemo, ajmo reći ovako, evo, pokrenut ćemo neku aplikaciju, recimo naš portal. Još ćemo jednom upisati računalo.com, već ga imamo. I sad uzmemo ovu aplikaciju Screen Sketch. Znači, sad smo spremili ovu sliku i možemo po njoj šarati, nešto crtati, odnosno nešto označiti, podsjetnik, recimo podsjetnik na ovo, recimo, i tako nešto. U principu tu sliku možemo kao takvu i snimiti. Jednu stvar smo do sada već isto napravili i čini mi se dosta zgodna stvarčica i to se nalazi u aplikaciji Sketchbook. Dakle, maknut ćemo samo ovaj dio. Recimo, otvorili smo jednu kartu, recimo put od Zagreba do Splita, pa smo naznačili neke stvari gdje bi morali skrenuti, obaviti neke stvari dodatne itd. Dakle, sami možete obraditi sliku koja se nalazi ovdje sa ovom digitalnom olovkom. Evo, ja ću se ovdje potpisati. Božo. Evo, tako, dakle, možete takve stvari raditi. Ili, naravno, ovo ugasiti, staviti new sketch ako ovo ne želite spremiti. I recimo pisati, raditi već sa različitim olovkama, veličinama i bojama, a ja ću ispisati ono što vam je svima poznato. Naš portal. Hvala vam što ste gledali ovaj video do kraja, vjerujem da vam se svidio novi Lenovo Yoga 920, zaista sjajno prijenosno računalo, hibridno. I meni se definitivno on sviđa, volio bi ga imati u svom posjedu, u svom slučaju. Inače, ovaj naš testni primjerak mi smo nabavili u Micronisu, gdje ga možete nabaviti i vi. Ako se ne varam, cijena mu je negdje oko 11.000 kuna za ovu konfiguraciju. Postoje i jači modeli koje možete odabrati. A više detalja o ovom prijenosu možete pronaći u opisu ovog videa ispod. Naravno, detaljna recenzija već se nalazi na našem portalu www.računalo.com. Što drugo reći nego podržite naš rad, dajte nam like za video, komentirajte, pitajte sve što vas zanima u ovom prijenosniku ili u nekim drugim stvarima koji vas zanimaju i pretplatite se na naš YouTube kanal, a mi ćemo i dalje nabavljati ovakve uređaje i mobilne uređaje i sve ono što bi vas moglo zanimati i što koristite u svakodnevnom životu. Mi se uskoro vidimo ponovo u nekom drugom video prilogu, odnosno u nekoj drugoj video recenziji. Do tada, lijep pozdrav svima!